U ono vrijeme sazva Isus 12 i dade im moć i vlast nad svim zlodusima i da liječe bolesti. I posla ih propovijedati kraljevstvo Božje i liječiti bolesnike. I reče im: ništa ne uzimajte na put, ni štapa, ni torbe, ni kruha, ni srebra, i da niste imali više od 2 haljine. U koju god kuću uđete, ondje ostanite, pa odande dalje pođite. Gdje vas ne prime, iziđite iz toga grada i stresite prašinu s nogu za svjedočanstvo protiv njih. Oni krenuše, obilazili su po selima, navješćivali evanđelje i liječili posvuda.